Dozvoli mi da ti pokažem dvije vrste ljudi u kripto svijetu i onda ti vidi koji si od te dvojice ti. Može? Ovako, imamo prvu vrstu ljudi u kripto svijetu koji kad cijena ovako padne dolje, kad se Bitcoin lagano spusti ispod recimo nekih njihovih očekivanja, kad čart izgleda ovako, kad mediji najavljuju neku novu katastrofu, e onda takvi ljudi najčešće reagiraju ovako. Jel' tako? Svi mi u svojoj okolici, u svojoj okolini imamo nekoga ovakvog profila. Međutim, nećemo se baviti s njima. Ima drugi profil ljudi koji vjeruju u Bitcoin i znate kako oni reagiraju. Evo pokazat ću vam jednog od njih. Mislim da ste i čuli za ovoga gospodina. Michael Saylor je danas objavio prije tri sata da su u ovim trenucima kad je teška kriza, panika, sve se raspada, da su kupili za 10 milijuna dolara još 480 komada bitcoina. U ovom trenutku imaju 129.699 bitcoina i oni kupuju i dalje to znači vjerovati u Bitcoin i to znači shvatiti doslovno ono Bitcoina može biti, to smo prošli već milijun puta, samo 21 milijun. I ovo ovdje, kad vidite, već sam vam ovo pokazao, ali moram opet, kad zumirate na jedan drugačiji način cijelu sliku, e onda shvatite zašto Michael Saylor ovdje kupuje, stavlja svojih 10 milijuna dolara u trenucima kad svi kažu Bitcoin je mrtav, Bitcoin je gotov. Pametni ste, shvatit ćete.